Uvažene zvanice, cijenjeni gosti, prije svega vam se želim zahvaliti što ste svojim prisustvom uveličali ovaj program. Bošnjačka zajednica kulture Preporod Zeničko-Dobojskog kantona ove godine po prvi put obilježava Dan Bošnjaka u našem kantonu. Danas se sjećamo povijesnog dana i niza važnih odluka koje se vežu za prvi Bošnjački sabor. Preporod, kao najvažnija kulturna institucija Bošnjaka, ima za cilj očuvanje bošnjačke tradicije, kulture i identiteta. Naravno, isticanje važnosti i značaja identiteta Bošnjaka ne znači negiranje drugih identiteta, već zajedničko razvijanje pripadnosti državnosti Bosne i Hercegovine. Bogatstvo različitih kultura koje baštinimo zajedno sa drugim narodima jeste neprocjenjivo bogatstvo za sve nas. Naše različitosti ne trebaju biti razlog naših razdvajanja i podjela, već naprotiv razlog upoznavanja, zbližavanja i dijaloga. Preporod se trudi da ove riječi budu sprovedene u djelo i zajedno sa dva nacionalna društva počeli smo aktivno djelovati, jer uz jaka nacionalna društva uvjereni smo da ćemo biti pokretači novih ideja i priča. Želja nam je bila da ovaj dan masovnije obilježimo, ali situacija koja nas je zadesila sa pandemijom nam je to onemogućila, a što nas nije spriječilo da ga ipak na ovaj način obilježimo. Nadam se da ćete uživati u večerašnjem programu, kao i gledalci koji nas prate uživo. Još jednom se vas srdačno selamim i pozdravljam.